Zdravo! Učimo srpsko-hrvatski. Danas je nedjelja i vani pada kiša. Danas se ne radi. Nema nikoga vani jer pada kiša. Ne radi se. Danas se odmara i sprema se za sutra, za ponedjeljak i za radni dan. Kuha se, sprema se, posprema se kuća, odmara se. Sutra je ponedjeljak. Ponedjeljak se radi. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak se radi. U subotu i nedjelju se ne radi.